Draga moja mladosti, ovdje smo kod naše nebeske majke. Ona nam kaže, glavu gore, koliko god ima žrtava u životu, glavu gore, i vjerom u život, izdržat ćeš ako imaš pouzdanja, ustrajat ćeš ako s Bogom računaš, postići ćeš prave vrijednosti ako se na Boga oskloniš. Zato ti završavam ovu riječ, glavu gore, ne daj se skrvati ni unutarnjim, ni vanjskim kušnjama. Neka tvoja sklopljena ruka digne tvoje srce da imaš i hrabrosti, i smjelosti, i pouzdanja. Život kročiti, Gospa je s tobom, Hristovom računa. Amen.